Dobro mi došli svi. Ja sam Ivana. Idemo meditirati. Svaka misao koja ti možda padne na pamet je prirodna. Nemoj s njome ratovati. Naš je cilj da ih se riješimo, ali da ih otpustimo u miru, a ne u ratu. Ako se misao pojavi, primijeti je i otprati jednako kao što bi pogledom otpratio i automobil koji na cesti prođe pored tebe. Taj auto ne bi lovio. Nemoj loviti ni svoju misao. Otprati je svojom pažnjom i nek vozi dalje tamo otkuda je došla. Tada vrati pažnju na disanje ili na brojanje. Idemo. Udobno sjedni, šake smjesti u krilo s dlanovima okrenutim prema gore. Duboko udahni i izdahni. Cijelo vrijeme pokušaj disati tako da sasvim napuniš prsni koš i da ga do kraja ispustiš. Osjeti svoja stopala i opusti ih. Opusti listove. Opusti bedra. Nemoj zaboraviti duboko disati pritom. Opusti donji dio trbuha. Osjeti kako ti se trbuh puni zrakom, kako se pluća pune zrakom. Zatim ispusti zrak iz pluća, stisni trbuh. Osjeti kako se trbuh lijepi za leđa. Snažno napuni pluća, skroz dok se prsa ne dignu i ispusti zrak do kraja. Opusti i trbuh i donji dio leđa. Opusti prsa. Osjeti kako su ti otežala ramena i opusti ih. Duboko diši svo vrijeme. Opusti nadlaktice. Opusti podlaktice. Opusti šake. Osjeti kako ti šake bride, kako su tople. Osjeti vrhove svojih prstiju. Opusti vrat. Opusti vilicu. Jezik smjesti tik uz gornje zube i nek tamo ostane. Opusti obraze. Opusti čelo. Osjeti kako ti je cijelo lice opušteno. Opusti čitavo tjeme. Osjeti kako ti je glava mirna i opuštena. Osjeti sada kako ti čitavo tijelo svom svojom težinom prijanja na sjedalicu. Duboko udahni i izdahni. Idemo brojati. Udahni, 2, 3, 4, 5, zadrži dah, 2, 3, 4, 5, izdahni, 2, 3, 4, 5, zadrži dah, 2, 3,
4, 5, udahni, 2, 3, 4, 5, zadrži dah, 2, 3, 4, 5, izdahni, 2, 3, 4, 5, zadrži dah, 2, 3, 4, 5, udahni, 2, 3, 4, 5, zadrži dah, 2, 3, 4, 5, izdahni, 2, 3, 4, 5, zadrži dah, 2, 3, 4, 5, udahni, 2, 3, 4, 5, zadrži dah, 2, 3, 4, 5, izdahni, 2, 3, 4, 5, zadrži dah, 2, 3, 4, 5, udahni. Ako misliš da trebaš nastaviti, nastavi. A ako osjećaš da je vrijeme da se vratiš, vrati se. Osjeti svoje tijelo kako prijanja na tvoju sjedalicu. Lagano otvori oči. Protrljaj dlanove. Protegni se. I uživaj. Hvala, hvala, hvala. Thank you.